Zahvaljujem Isusi Marija, svima pozdrav iz Rotterdama. Ovdje jednostavno hrvatsko srce kuca za svakoga. Ovo je jedino mjesto na svijetu danas gdje se Hrvati ne pitaju odakle ste, jeste li iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine, dijaspore i svijeta. Zašto smo uspješni? Zato što smo u zajedništvu, jedinstvu i u ljubavi. Kad voliš svoju zemlju, svoj narod, nije onda potrebno biti protiv drugih. Ponos je vidjeti ove ljude koji u ljubavi, u radosti za svoju domovinu, svoj zavičaj, ovdje bodre Hrvatsku. Neka budu svi blagoslovljeni i neka sve bude na korist dobrih ljudi. Pozdrav svima od nas Hrvata iz Rotterdama, gdje smo svi uistinu jedno, uistinu Hrvatska i Herceg Bosna i cijeli svijet, gdje kuca plemenito, dobro hrvatsko srce. Svako vam dobro. Evo prilaze ljudi, žele vas pozdraviti sa svih strana.